Jedan od najvećih izazova 21. stoljeća je biti zdrav. Prepoznavanje uzroka koji utječu na njega potiče nas na stalno razmišljanje kako ga sačuvati. No možemo ga definirati i kao pitanje energije koja prolazi od kralježnice i širi se po cijelom tijelu te upravlja svakom pojedinom stanicom i unutarnjim organima. Nakon većeg broja zdravstvenih problema i metoda liječenja o kojima smo u ovim trenucima posvećenima zdravlju pričali, na red je došla metoda po nazivu osteopatija. Nado Centar zdravlja poznat je kao centar koji uvijek ima odgovore na sva pitanja, te smo potražili savjete upravo iz prve ruke. Osteopatija je filozofija, vještina, jedna disciplina koja se bavi preciznim palpatornim zahvatima. Ona se ne bavi patologijom, ona se bavi funkcionalnim poremećajima. Premda može i kod patoloških poremećaja pomoći, olakšati stvar, ali prvenstveno se bavi funkcionalnim problemima. Bitno je da osteopat ima ono što se kaže dijalog sa tkivom. To znači da moram osjetiti što se pod mojim prstima zbiva u tijelu osobe koju tretiram. Znači, ja moram osjetiti takozvani primarni respiratorni mehanizam. To je mehanizam disanja unutar samog tijela, među stanicama, znači cirkulacije, međustaničnih tekućina, krvi, limfe, cerebrospinalne tekućine. Znači, ja to sve trebam osjetiti što se zbiva i dati podršku tijelu da ono samo krene sa procesom samoregulacije i samoisciljenja. Znači, ja sam tu koji dajem podršku. Iako je osteopatija kao metoda liječenja sve popularnija, do prije nekoliko godina nitko nije znao što taj pojam zapravo znači. Osteopatija je dijagnostički i terapeutski postupak koji se primjenjuje sa svrhom da omogući liječenje kad se oštećenja dijagnosticiraju i korigiraju. Osteopatija djeluje na kralježnicu, oslobađa živce, poboljšava cirkulaciju krvi i limfe, ponovno uspostavlja ravnotežu u organizmu i djeluje na sposobnost tijela da se samo izliječi. Učinak osteopatije je više struk. Znači, kako osteopatija djeluje na čitavo tijelo, znači nije fokusirano samo na određeni segment, premda se može djelovati samo na određeni dio tijela, i kako je tijelo jedna funkcionalna cjelina, međuzavisna cjelina, znači svaki dio tijela ovisi o drugom dijelu tijela, tako djelovanje na određeni dio tijela djeluje se i drugi dio tijela. Može, recimo, kod degenerativnih problema može olakšati osobi da se lakše nosi s njima. Doticaj i posebne vježbe muskulature utječu na pacijenta te njegovu osobnu ravnotežu. Otkada je otkrivena, osteopatija je prihvaćena i široko primijenjena alternativna metoda liječenja. Najčešće ljudi dolaze zbog nekog konkretnog problema na osteopatiju. On često se puta, pa na primjer, najčešće su to problemi lokomotornog sustava, znači bolovi u leđima, vrtoglavice, glavobolje, znači problemi koštano-mišićnog sustava, ali ona se bavi, osim sa time, bavi se i sa problemima unutarnjih organa. Daje dobre rezultate, ne pokaže se često puta odmah, ali relativno brzo se pokažu rezultati. Nakon 4 tretmana bi se već trebala vidjeti nekakva razlika u odnosu na prije. Ako se u 4 tretmana ne pokaže, to znači da to nije za osteopatiju. Važno je napomenuti da osteopatija je komplementarna klasičnoj medicini, one nisu u koliziji. Osteopat pokušava najrazličitijim tehnikama, od lagane masaže do naglih oštrih mobilizacija, da ponovno uspostavi normalnu funkciju kostiju i sistema zglobova, da opusti mišiće i da ponovno omogući zdravi ritam svih ostalih organa te izmjene tekućina u čitavom organizmu. Na taj se način smanjuju bolovi i aktiviraju se samo izlječujuće snage vlastitog organizma. Ono što je zanimljivo je da se ova tehnika posebno provodi kod djece koje od prvih dana života pokazuju posljedice produljenog ili traumatičnog poroda ili imaju posebne potrebe za normalan rast i razvoj. Nema dobne granice, znači od rođenja pa do dok je čovjek živ. Osteopatija ima tu prednost da se ona počinje baviti sa ljudskim tijelom, znači dok je problem još funkcionalan,
dok nam nije prešlo u fazu patologije, na primjer neko organi skočni zglob, i ako to predugo traje, zglob može, mišići mogu početi kalcificirati i to je već patološki problem. Tad se može malo lakšati stvar, ali potrebno djelovati dok je to još, da tako kažem, stvar funkcije funkcionalnog problema. Činjenica kako je ova tehnika priznata u većini zemalja koje prednjače s medicinskim dostignućima, te je sastavni dio medicinskog sustava i priznata je kao znanost koja djeluje samostalno, svakako potvrđuje učinke osteopatije.